možemo već reći uobičajeni papin pozdrav. Kao što vam je poznato, proteklih dana bio sam na hodočašću u Svetoj zemlji. Bio je to jedan veliki dar za crkvu i zato zahvaljujem Bogu. On me vodio u toj svetoj blagoslovljenoj zemlji. Blagoslovljenoj zemlji u kojoj je Isus boravio i gdje su se odigrali, dogodili oni važni događaji za Židove, kršćane i za Islam. Zbog toga bih želio još jednom zahvaliti njegovoj svetosti, patrijarhu Tualu, biskupima različitih obreda, svećenicima, Franjevcima, kustodije Svete zemlje. Ovi su Franjevci doista pravi. Oni doista, ono što oni rade, zdušno to rade. Rade veoma veliki posao. Moja zahvalnost i sjećanje također usmjeravam prema jordanskoj vlasti, izraelskoj i palestinskoj, koji su me primili s takvom ljubavlju, ljubaznošću, rekao bih čak s prijateljstvom, a također svima onima koji su sudjelovali kako bi se ostvario ovaj posjet. Temeljni razlog ovog hodočašća bila je komemoracija 50. obljetnice povijesnog susreta između pape Pavla VI. I patrijarhe Atenagore. To je bilo po prvi puta da je jedan nasljednik svetoga Petra posjetio svetu zemlju. Papa Pavao VI. Inaugurirao je na taj način za vrijeme Drugog Vatikanskog sabora putovanja izvan Italije. Dakle, to je bio prvo papino putovanje izvan Italije. Taj, mogli bi reći, profetski znak biskupa Rimskoga i patrijarhe Carigradskoga postavio jedan kamen temeljac u hodu prema ostvarenju jedinstva svih kršćana i od tada su ostvareni značajni koraci. Zbog toga je moj susret s njegovom svetošću Bartolomejom, ljubljenim bratom u Kristu, predstavio je zapravo jedan kulminantni trenutak ovog posjeta. Zajedno smo molili na Isusovom grobu. A s nama su također bili grčko-pravoslavni patrijarh Teofil III. Kao i patrijarh Armeno, apostol iz Nurhama. Osim toga, ostali nadbiskupi i biskupi različitih crkvi i zajednica, kao i predstavnici civilnih vlasti i mnogi vjernici. Na tom mjestu gdje je odjeknuo navještaj Isusovog uskrsnuća, mogli smo osjetiti sve žaljenje i sve trpljenje koje proizlazi iz razdiobe, iz podijeljenosti koja postoji između nasljednika, odnosno učenika Kristovih. I to doista osjećamo kao veliku bol, kao težinu. Na tom mjestu da je doista odjeknuo navješta Isusovog uskrsnuća, mi smo još uvijek razdijeljeni. Ali ponajprije u slavlju koje je bilo prožeto međusobnim priznanjem, bratstvom, osjetili smo snažno glas dobrog pastira, uskrslog, onoga koji bi želio da sve njegove ovce tvore jedno zajedničko stado. Osjetili smo potrebu da bi liječili sve one rane kako bi ostvarivali, kako bi napredovali prema ostvarenju punog zajedništva. Još jednom, kao što su to činili prethodni pape, tražim oprost za sve ono što smo učinili kako bi ta podjela postajala jača. Neka nam Duh Sveti pomogne kako bi liječili rane koje smo učinili
ostale braći i sestrama. Svi smo braća i sestre u Kristu. I sa patrijarhom Bartolomeom mi smo prijatelji, braća. Abbiamo condiviso la voglia di camminare insieme. I zajednički smo podijelili tu upravo želju da zajedno idemo. Da činimo ono što zajedno možemo činiti. Zajedno molimo, radimo zajedno za stado Božje. Tražimo, nastojimo oko ostvarenja mira. Čuvamo stvorenje, sve ono što možemo činiti. I kao braća doista trebamo ići napred. Jedan drugi razlog ovog hodočašća bilo je u tome da se ohrabri ovaj kraj, to jest hod nastojanja oko ostvarenja smira, koji je u isto vrijeme dar Božji, ali također i plod zahtjeva čovjeka. To sam učinio u Jordanu, Palestini i Izraelu. I uvijek sam to činio kao hodočasnik u Božje ime i u ime čovjeka, noseći u svom srcu jednu sućut za sinove te zemlje koji odavna sužive sa ratom i doista imaju pravo da napokon spoznaju, dožive dane mira. Upravo stoga poticao sam vjernike da budu pomazani, otvoreni srcem i poučljivi od Svetoga Duha, Duha Svetoga, da bi uvijek bili što više sposobni za iskazivanje znakova ljudskosti, bratstva i pomirenja. Duh Sveti neka nam dopusti da bi poprimili, da bi mogli djelovati u tom vidu, u svakodnevnom životu, u susretu sa ljudima različitih kultura i vjera i da bi na taj način postali graditelji mira. Mir se ostvaruje kroz neprestanu izgradnju. Mir je ono što se izgrađuje. Non ci sono industrie de pace. Ne postoji industrija mira. Mir se izgrađuje svakoga dana otvorenim srcem, jer dolazi kao dar od Boga. Upravo zato poticao sam vjernike kršćane da se otvore, da se prepuste pomazanju, da budu pomazani. U Jordanu zahvalio sam vlastima i narodu za sve ono što čine u prihvaćanju brojnih izbjeglica koji dolaze iz zona koje su ugrožene ratom. To je nastojanje, jedan humanitarno djelovanje koje zahtijeva stalnu potporu međunarodne zajednice. Doista pogodila me je ta otvorenost jordanskog naroda kako bi primili izbjeglice, mnogi koji, nažalost, bježe iz područja koje su ugroženi ratom. Neka Gospodin blagoslovi taj narod koji prima, neka ih doista blagoslovi. I mi trebamo moliti za blagoslov i za tu gostoljubivost koju oni iskazuju. I molim doista sve međunarodne institucije da pomažu tom narodu u dijelu koju oni čine. Za vrijeme hodočašća, također i ostalim mjestima, poticao sam vlasti kako bi umanjili napetosti na području Bliskog Istoka, ponajprije u mučeničkoj Siriji, kao i također u nastojanju oko traženja pravednog rješenja u sukobu između Izraela i Palestine. Zbog toga sam i posjetio predsjednika Izraela i Palestine, oba čovjeka koji su ljudi mira, koji su graditelji mira, kako bi došli u Vatikan, kako bi zajedno sa mnom molili za mir. Per favore, chiedo a voi
molim vas za jednu uslugu. Da nas ne ostavite sami. Molite i vi. Molite doista mnogo da bi nam Bog udijelio, da bi nas podario mirom. Da mirom obdari tu blagoslovljenu zemlju. Računam na vaše molitve. Doista, snažno. Molite. Molite kroz ovo vrijeme. Molite, jako molite. Da bi mir se ostvario. Ovo hodočašće u svetu zemlju također je bila prilika da bi utvrdio u vjeri kršćanske zajednice koje mnogo trpe i da bi dao priznanje čitave crkve za kršćansku prisutnost u tom području, zapravo na području čitavog Bliskog Istoka. Ta naša braća doista su hrabri svjedoci nade i ljubavi, soli i svjetla u toj zemlji. S njihovom vjerom, i molitvom, s njihovim djelovanjem u odgojnom smislu, oni postaju sudionici i djeluju u ostvarenju izmirenja i na taj način doprinose dobru državu, dobru društva. S ovim hodočašćem, koje je doista bilo jedan veliki Božji dar, želio sam donijeti riječ ohrabrenja, ali također i ja sam to sam primio. Primio sam od braća i sestara koji se nadaju protiv svake nade. Upravo preko toliko trpljenja, poput onih koji su pobjegli iz vlastite zemlje upravo zbog sukoba, poput onih koji su u različitim dijelovima svijeta diskriminirani, omalovažavani upravo zbog njihove vjere u Krista. Ostanimo, budimo im blizu. Molimo za njih i za mir u svetoj zemlji i na čitavom Bliskom Istoku. Molitva čitave crkve neka podupre put prema punom zajedništvu između kršćana, da bi svijet vjerovao u ljubav Božju koji je u Kristu došao da bi bio Bog s nama, Bog među nama. Sve vas sada pozivam da molimo zajedno, na zajedničku molitvu. Molimo Mariju zajednu, kraljicu mira, kraljicu jedinstva između kršćana, mama svih vjernika, svih kršćana, da nas ona obdari mirom, da čitav svijet obdari mirom i da nas ona poprati na tom putu izgradnje mira. Zdravo Mario, milosti puna. Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.